Top Podcast Top Podcast, Top podcast. Top Evo nas u novoj epizodi Topkasta u kojoj ćemo e, biti u ženskom raspoloženju Bok Nevena. E bok Bok. Nevena Rendeli Vezović, direktorica festivala Women's Weekend koji se drugu godinu za redom održava ove godine u Rijeci. E, evo, ja sam, nisam ni znao da sam pogodio ovu, kažeš ti, ovo je Women's boja, da, odnosno Women's weekend boja, vidiš kako je nam hlače u ljubičastim tonovima, ti košulju i drago mi je da svi idemo prema tome da nam ožujak bude upravo ovim ljubičastim bojama. Vidiš, ži, u meni je proradila ženska intuicija. Eto, vidiš, pa, pa svi mi imamo žensku i mušku energiju, rekli bi Točno. stručnjaci. E, koja je ideja iza Vimens Vikenda? Ovo je drugi po redu. Mm -hmm. e, Prvi je bio jako uspješan, odakle je uopće sve krenulo. Pa meni weekend je dio obitelji vikenda, odnosno e, mlađa sestra starijeg brata Vikend Media festivala, ideja je upravo krenula od tuda. E, naime ja sam shvatila e, da želim napraviti nešto slično Vikend Media festivalu, ali što će imati u prvom planu žene. Zašto? Zato što ono što sam primijetila i što je činjenica da u principu na većini takvih događaja često na sceni slušamo neke inspirativne priče govornika, a da zapravo e, rijetko kad imamo priliku na tim pozicijama vidjeti i žene, što nije ništa za osuđivanje jer na takvim konferencijama, festivalima u principu svi želimo čuti neke vodeće ljude kompanija. Vodeći ljudi kompanija su muškarci uglavnom u našem društvu, tako da bi ja rekla da je e, zapravo svi ti i konferencije su presjek i slika našeg društva, pa tako i zapravo muškarci najčešće nastupaju na tim mjestima. E, ja sam htjela obrnuti priču i reći, ok, ima jako puno e, ženskih priča, ima jako puno žena koje zaslužuju svoju poziciju na sceni, ima jako puno tema koje se često ne, obra, ne obrađuju zato što se smatraju frivolnima, trivialnima, a tiču se žena i zato Women's Weekend. E, mislim da je upravo tajna uspjeha u tome što smo otvorili e, ili očkrinuli e, barem ne vrata nekim novim temama i nekim novim e, govornicima. Koje su teme dominantne na ovom vikendu Teme se stvarno protežu od biznisa, prošle godine i politike, ove godine malo zaobilazimo zbog izborne godine, e, preko lifestyle medija, dakle svega onoga e, gdje žene imaju važnu ulogu i u, za koju mislimo da se treba istaknuti, e, pa spomenut ću možda samo neke od tema, to su žene u biznisu, liderice od A do Ž, odnosno do žene. E, razgovarat ćemo također i o novinarkama, odnosno medijskim ličnostima, e, pod temom one pomiću planine. Dolaze nam jako zanimljive panelistice i govornice iz... Govornice ne postoji kao riječ, inače samo govornice ona, iso, tak, da, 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 to je isto zanimljivo da, kako da, jezik da, da. diskriminira yeah, već u startu, yeah. tako da ovoga, imamo već u hrvatskom jeziku problem s tim kada kažem ko dolazi. E, dolazi nam Kate bohano američka spisateljica koja je autorica trenutnog bestsellera u Americi, gostuje po svim ovim najvažnijim talk showovima, koja je napisala ono jednu debelu knjigu o e, teoriji gdje ona tvrdi zapravo da, odnosno pokazuje kako je žensko tijelo pokrenulo evoluciju općenito e, prije nekoliko milijardi godina. Za? E, Atim, Lisa Carmen Wang, Forbes ju je proglasio 30 under 30, dakle među 30 najutjecajnijih osoba trenutno ispod 30 godina. Žena je poduzetnica, spisateljica i napisala je jednu jako zanimljivu knjigu opasno opasno sposobna e, biblija e, kako zapravo se e, riješiti svih onih tereta koje žena ima u poslu, u životu, u svakodnevnom životu i postati kako ona kaže bad bitch. <laughs> Zanimljivo to sve zvuči. Znam da će jedna od e, žena koja ima što za reći mm -hmm. e, ovaj vikend biti naša e, draga kolegica Barbara Kolar. Ono što Koji je meni tema da, Barbara Kollar dolazi ove godine prošle godine nažalost nije mogla i to je meni jako drago e, ono što se ja trudim i uvijek pozvati e, zanimljive, istaknute, inspirativne žene iz cijele regije između ostalih naravno da je Barbara Kollar e, ima svoje mjesto u tome Barbara Kolar će govoriti o temi najbolje godine odnosno o, naša teza je da su najbolje godine za ženu upravo u menopauzi što je, s jedne strane će ljudi reći, hm, kako to misliš jer u društvu u principu kad žena e, uđe u taj period između nekih 45-55 godina, često za nju nema mjesta više, zanemaruje se i profesionalno, ali i privatno. E, čak postoje neke teorije i čak prije nekoliko godina, deseta godina, su neki ginekolozi govorili otprilike da je žena mrtva u tom trenutku jer ostaje bez svojih, kako oni kažu, osnovnih funkcija e, kao žene. Ali e, mislim da je užasno važno istaknuti koliko žene u tom periodu života još mogu dati i trebaju dati. I tu je naravno onaj odnos i s muškarcima, gdje su muškarci, svi znamo, nakon 45. kao staro vino, reklo bi odnosno kao dobro vino. Da? Da. <laughs> A za žene se drug će gleda, mislim da će Barbara sigurno pridonjeti i tome, jer ja bi rekla da je ona odličan izuzetak u cijeloj toj priči, koja i profesionalno i svakako drug će napreduje svake godine sve više i više. Jel' Women's Weekend, isključivo namijenjen za žene, ima li tamo u publici muškaraca, a kakav je interes muškaraca? E, Women's Weekend govori o ženama, ali nije namijenjen isključivo za žene, da pače. E, mi volimo reći e, da su nam muškarci dobro došli i da zapravo cijela ta priča ne bi imala smisla da oni ne sjede u publici i da ne čuju sve te priče i da se s njima sužive. Mislim i brojne korporacije danas idu u smjeru tog diversity i inclusion-a. E, to su teme e, kojima ćemo se sigurno baviti u sljedećih pet godina. E, u i Europska komisija nam je partner ove godine i tema ravnopravnosti je jedna od ključnih tema koju će i zakonima zapravo, pa jednu ruku i nametnuti i korporacijama, ali i u društvu općenito. E, tako da muškarci su dobro došli, a imamo ih i među naravno govornicima. E, bit će jako zanimljivo slušati guvernera Hrvatske narodne banke, Borisa Vojčića, koji će govoriti o financijskoj pismenosti i o tome zašto upravo u tom pojmu leži neovisnost i žena, odnosno naravno pravnost žena i muškaraca. Okay. Nije on je jedini da se razumijemo, dolaze mnogi drugi, tu je i novinar Hrvoje Krešić, Petar Štefanić, samo evo neki koji mi padaju na pamet, najavio nam je dolazak i Milan Marić, poznati srpski glumac, dakle Milena Radulović također dolazi kad govorimo o susjedima, e, jako, jako zanimljivih različitih sfera i govornica i govornika. Da, <kuh> tema koja je jako zanimljiva i jako vruća na, na području cijele bivše države, cijelog Balkana, sigurno je taj položaj žena u društvu. E, iz svog iskustva kao evo žene iz medija, e, najprije kao novinarka, pa sad se već duže vrijeme i u ovim e, festivalskim i PR vodama i tako dalje, sigurno da imaš e, jednu poziciju u društvu s kojoj možeš sagledat malo na, na svoj način situaciju. Kak se to tebi čini? Gdje smo danas, 2024? Pa ja bih rekla zapravo da je jako puno napravljeno, odnosno da su jako puno naše mame i bake već napravile iskorak dalje, no ja se svake godine iznenadim ponovno kako zapravo o istim temama koje su mučile i njih se još dan danas bavimo. E, mislim, tu je od onih teških tema poput pobačaja koji se svako malo vraća na e, tapetu političke nekakve priče, pa do e, tema koja je, recimo uzbudilo regiju e, u posljednjih mjesec dana, a to su razvodi teške razvodi i skrbništvo nad djecom gdje mislim da ovo što se događa je uistinu alarmantno i pokazuje da se jednostavno institucije ali i samo društvo ne zna nositi e, sa svim problemima koji dolaze. Recimo jedna od važnih tema u Srbiji trenutno je i porod, odnosno odnos prema ženama u bolnicama za vrijeme poroda, tako da je to nekakva tema koja se tamo jako proširila i žene su se nekako ujedinile sa svojim ispovjedima gdje pričaju prema tom groznom odnosu koji im se dogodio pri tom najljepšem činu koji im se može u životu dogoditi. Tako da imam osjećaj da se e... S jedne ruke je puno toga promijenilo prije 50 godina i da je iskorak napravljen, no da se često vraćamo nekoliko koraka unazad. Pa, ja, ja imam osjećaj da je bez obzira na sav taj napravak mm -hmm. u društvu, da je ženama danas teže nego ikad zbog nekih trendova koji su nametnuti, a to je vječna mladost, mm -hmm. to je e, ljepota koja nikada ne bila toliko istaknuta kao, kao što je danas. Pa kao je, imperativ, da. Kao imperativ, pa nametnuta je već i djevojčicama u, u vrlo ranoj dobi. S druge strane, tu je i nekakav imperativ i poslovnog uspjeha, ali i realizirati se kao majka i supruga. Tako da, možda to dovodi u pitanje opet e, treba li doista izjednačavati ulogu muškarca i žene. Dakle, ovdje ne govorim o, o poštovanju muškarca prema ženama, o vrednovanju njihovog rada i tako dalje. Ali zbog svih tih nametnutih trendova i očekivanja? Pa ja mislim da pitanje ne treba postavljati treba li, svakako treba, ali bi, mislim da su ono žene otišle e, nekoliko koraka naprijed, a da društvo jednostavno to ne može pratiti. Kad kažem društvo, mislim prvenstveno na nejaku institucionalnu i logističku pomoć. Možemo to svest na jako plastične primjere. E, da, žene e, Mislim, nije, nije, nije to da nije to samo stereotip, odnosno nije to, uh, to je činjenica da su žene u prosjeku i obrazovanije i da su uh, da brže završavaju i fakultete, ali onda su u jednom trenutku pogube. Aj. U, o, o, unatoč tome su u prosjeku slabije plaćene. Upravo se, tako, upravo ali doks. sad se vraćam da. zašto je to tako, zato što se događa taj jedan period ženama u životu, većini žena, taj taj period majčinstva, gdje one izgube nekoliko godina u, svoj, u napredovanju svoje poslovnoj karijeri, često se vrate nakon porodiljnog, odnosno rodiljnog dopusta, ako se to opće zove dopust, ne znam zašto se zove dopust, e, i nakon toga zapravo im je ili napredovanje zaustavljeno, ili se moraju vratiti na niže pozicije, uglavnom stalno kaskaju on onda sa svojim kolegama na poslu. Zato kažem da ta institucionalna pomoć, a tu prvenstveno mislim na vrtiće i škole, e, nije popratila napredak e, koji žene rade. Tako da, pitanje nije treba ili se izjednačiti uloge, one se svakako trebaju izjednačiti, e, samo trebamo nekako institucionalno organizirati društvo da je to zdravorazumski odnosno da prati taj napredak. Pa i zapravo muški rod treba pratiti tu promjenu na A i to isto, to je, svoj to je drugi način, stvar da, problema, znači da kad govorimo o institucijama, vrtićima i školama, naravno govorimo i o podjeli rada e, kod kuće, jako još uvijek malo ima partnera, odnosno muškaraca koji odlase na rodiljni dopust. Mislim da se radi samo nek, nekom stotku, 3-4% koji ih koriste, a imaju ga pravo koristiti jednako kao i žene. Dakle, da. to je isto zanimljivo. Da, to je vjerojatno još uvijek dosta neka tabu tema. Možda, pa nije, nije toliko tabu, ja znam nekoliko muškaraca i nekoliko... Znaš nekoliko? Da, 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 znam jednog, <laughs> jednog posebice, poznajem. E, mislim da e, postoje muškarci koji to žele i koji su spremni na takvo što, ali e, da, društvo još uvijek na to gleda, aha, ti si na porodiljnom stvarno, kao s podsmijehom. Ne razumijem zašto. Da, da. Pa treba nama vremena da krenemo u tom smjeru. E, kad smo se dotaknuli ovog, ove teme, e, trenda e, koji je nametnut imperativ ljepote, mm -hmm. vjerujem da će biti nekih naravno, ne ide bez Predavača toga. o tome, da. da imamo nekoliko tema, ali smo obrnuli zapravo priču i ne govorimo o imperativu ljepote, e, više govorimo o jednom novom pojmu longevity, e, ili ti Ajmo tako ga prevesti vječno. Znači, ono pojmu eh, nakon svih onih anti-age borbe protiv godina, eh, što mene jako veseli trend postaje kako živjeti duže i kvalitetnije. Eh, znači, mislim da je to pravo pitanje. Ono, kako zapravo svima nama eh, Život se svakako produžio, mislim sve statistike govore o tome da ljudi danas žive duže, prvenstveno zbog bolje medicinske skrbi, ali ajmo ka vidjeti kako taj život možemo provesti kvalitetnije u odnosu na svoje tijelo, na svoju psihu i tako da se jako veselim toj temi. Je, je, mislim da je to jedna od najpotrebnijih tema u našem društvu, mm -hmm. gdje imamo nevjerojatno poražavajuće brojke kad su u pitanju ovi rekordi u debljini, u neaktivnosti, tak. nekretanju i tako dalje, a sve to zapravo je, je neki preduvjet za... Duži du... i bolji život. Da. <laughs> za, za kvalitetni život u, recimo, zadnjih deset godina života. Mislim da ljudi kod nas baš ne razmišljaju na takav način. Ne da mislim, nego znam. Pa mislim da, da su ljudi opterećeni prvo prvenstvo nekim egzistencijalnim pitanjima još uvijek kod nas. Mislim da neka zapadnija možda i e, financijski bolje, stoljeća, bolje stojeća društva e, možemo se u, u neke od njih ogledati. Mislim da je to trend u skandinavskim zemljama gdje ljudi se više promišljaju o načinu na koji provode život, a ne samo e, zapravo da ga provode. Pa dobro, to je istina, da sigurno da ima veze sa, sa, sa ekonomskim nekakvim blagostanjem, ali mislim da je kod nas ključni problem u, u obrazovanju odnosno da se djecu ne, ne uči dovoljno rano uh -huh. da je bitno brinuti o svom tijelu na način ko što pereš zube, ko istina. što ne znam, imaš nekakve osnovne higijenske navike tako bi trebalo u samo svom tijelu već i svojoj dakle tu je onaj da. pojam mentalnog zdravlja o kojem smo počeli govoriti nakon pandemije ali nam je više postao pojam kao uzrečica nego što ga stvarno provodimo e, tako da jedna od tema kojima se bavimo je i odgoj dječaka i djevojčica na balkanu e, veseli me zapravo da će vrsni stručnjaci poput brune šimleše a vjerojatno borisa jokića upravo govoriti o tome kako od malih nogu možemo utjecati na promjenu perspektive kod djece jer naravno sve teorije i Sva, svoje iskustvo nam govori upravo da, o tome da u tim najranijoj dobi kreiramo e, buduće ljude i buduće generacije i što prije počnemo misliti o tome, e, sve će imati više smisla. Da, zanimljiva i važna tema. Uh -huh. da, mislim da se bitno razlikuje pristup toj temi od e, podneblja iz kojeg čovjek dolazi. <laughs> pa to sigurno, da. Mislim da imamo ovdje specifičnu situaciju. E, mislim, e, svaka ta tema može biti obrađena na taj jedan... E, ajmo tako reći, lifestyle-ovski lagodan način, ali mislim da posljedice svih tih tema vode do ozbiljnih. A ja ću sad spomenuti samo jednog, dakle, postotak femicida na Balkanu koji je ogroman, e, zlostavljanja u obitelji. To su sve zapravo neke posljedice e, odgoja, ne samo onog kućnog, ali i prvenstveno mislim društvenog odgoja i trendova koji se događaju. Mislim da je stanje alarmantno i da tu moramo stvarno nešto promijeniti. Da, Evo, ja se e, nadam i želim ti da mijenjate malo po malo klimu kad su u pitanju ove teme, jer treba biti uporan i treba puno vremena. Mislim, to su sve važne da. teme, da se razumijemo, ne umišljamo si mi da ćemo mi promijeniti, e, napraviti ne znam kakve promjene u društvu, ali mislim da otvaramo teme o kojima je važno pričati. To je ono što je najvažnije za Women's Weekend, a druga najvažnija stvar je druženje, networking, uh -huh. povezivanje, također to je jedna tema o kojoj ćemo razgovarati jer mislim da su muškarci puno bolji u tome e, nego mi žene, nama se to čini kao nekako nebitno, ono da smo sve povezane i da na taj način zapravo gradimo svoje karijere i treća, ne manje važna stvar a to je zabava, kako se opustiti tako da evo, mogu najaviti jako zanimljive tulume i partije za Dan žena u Rijeci e, će nam i pjevati Matija Cvek, zatim Sergej Božić mladi, bit će stvarno jako zanimljivih tuluma. Čekaj žene nastupati. <laughs> ne, tamo smo baš smo birali, baš smo birali uh, muškarce s obzirom na odnos a. koliko će biti u publici, a koliko će ih biti ovdje. No, kažem, e, gdje i muškarcima je ovo poziv e, da dođu na Women's Weekend, jer, kao što si rekao, ne postoji mjesto za dan žena gdje će biti više žena da. nego u rijeci, u muzeju suvremene i moderne umjetnosti. Super. Evo, puno sreće, znam da interes je velik, uh -huh. predavača ima puno, bit zabavno, tako da... Odlično. Hvala puno i dođi nam. Pa, evo sad. Ako sam već pozvan, možda i navratim. Hvala. Nemoj se bojati, bit će sve okej. Okay. Hvala ti puno i puno sreće. Hvala.